Svi sveti, blagdan je i neradni dan u Republici Hrvatskoj, a katolici se prisjećaju svih onih koji su postigli ideal kršćanskog života. Neki od njih je crkva proglasila svetima, ali i one koji nisu imenom kanonizirani. Svi sveti je općenito jedan velik blagdan, zovemo ga svetkovina, dakle u rangu sa Božićem, Uskrsom, Velikom Gospom, veliki blagdan koji izražava ono što mi u teologiji zovemo općinstvo svetih. To je zajedništvo crkve i na zemlji i na nebu. I zato evo ljudi posjećuju svoje pokojne, molimo se svecima, želeći obnoviti i učvrstiti to zajedništvo vjere u Isusu Kristu koji smo mi na zemlji kao jedna putujuća crkva, pokojnici u čistilištu, zovemo ih još trpeća crkva, to je isto jedna teološka istina tog pročišćenja koje je nužno nakon ovog života da budemo sveti za nebo i u nebu imamo proslavljenu crkvu. I onda, evo, molimo jedni za druge. U središtu svetkovine je život, a ne smrt, jer se vjernici prisjećaju svih onih koji su svojim životom postigli svetost na koju su pozvani svi kršćani. Sveci su prvo mučenici koji su životno posvjedočili za Isusa, a onda i oni koji nisu nužno mučenici, da su trpjeli, da su ubijeni radi vjere. To su ljudi koji su bili ustrajni, nosili svoje križeve, vjerni u braku, marljivi u poslu, dakle koji su baštenili i živjeli i ljudske i kršćanske vrijednosti. Jer onaj sve što je ljudsko je zapravo dobro i Božje i to nas vodi svetosti. A onda i gledamo i čitamo životopise svetaca koji nas uče što to znači biti Isusov učenik i što možemo još više učiniti da bi sami postali sveci. Dan iza svih svetih slavi se i dušni dan, a obilježava se spomen i moli za sve znane i neznane pokojnike. Jer to je u principu podjela ovog blagdana na 2 dana, svi sveti i dušni dan. Na svi svete slavimo svece u nebu kojih je bezbroj, u Bibliji piše 144.000, ali to je simbolički broj koji ja u svojoj glavi zbrajam kao 12 izraelskih plemena, 12 apostola, 12 puta 12 je 144, puta 1000 koji izražava nebrojeno mnoštvo naroda koji baštinimo i tu povijest spasenja od Starog i Novog Zavjeta. Dakle, taj broj koji se spominje u Bibliji simbolizira da smo svi pozvani ići u nebo i onda svi sveti označava svece koji nisu imenom kanonizirani, a to su svi koji su u nebu, svi koji su spašeni. I onda evo, mi vjerujemo u njihov zagovor za nas na zemlji, a i mi smo pozvani moliti za naše drage koji su otišli sa ove zemlje. Tradicija proslave ove svetkovine duga je kao i samo kršćanstvo, pa tako i u Hrvatskoj seže daleko u povijest, a obilježava se posjetima grobovima svojih najmilijih, polaganje cvijeća i svijeća te svetom misom. Tradicija pohoda na groblje je iz prvih vremena kršćanstva kada su ljudi dolazili na mjesta mučeništva odati počastim ljudima, a onda je crkva dala ovaj blagdan 1. studenoga kao dan posebne molitve za pokojne i ljude da dolaze na groblje. Svakako to nije jedini dan kad se dolazi na groblje i to je podsjetnik da trebamo češće dolaziti k njima, premda su ovo mjesta počivališta, znači nisu trajna boravišta, nego mjesto gdje pokojnici leže, gdje su njihovi zemlji ostaci, a uvjerujemo da će i probuditi se, da će uskrsnuti. Tako da je ta tradicija od početaka kršćanstva i Hrvati od kad smo došli na ove prostore, ne mogu sad reći povijesno točno kada i kako, ali sigurno je to od početka raslo u pobožnosti i tradiciji hrvatskog naroda da se grobovi posjećuju, da se uređuju i da tako i molimo i obnavljamo uspomenu na naše pokojnike.